Od mračnih tunela do jezive šume lutaka, u ovom ćete videu vidjeti top 5 najstrašnijih mjesta na zemlji. Broj 5. Katakombe. Ispod raskoša Pariza protežu se tuneli sa oko 6 do 7 milijuna posmrtnih ostataka Parižana. U tom sustavu špilja i tunela postoje čak i građevine u potpunosti sagrađene od ljudskih kostiju. 2012. francuska policija pronašla ilegalan bar u jednom od tunela koji je ubrzo bio zatvoren. Svaka pomisao na to je zastrašujuća. Broj 4. Selo Škrinjari, Hrvatska. Kuća zjapi prazna već desetljećima, zapuštena, okružena gustim šipražem. Strah, neugodni trnci, čudni zvukovi, jeza, samo su neki od simptoma koje osjećate kada se približite kući. Ne zna se točno kako je kuća postala ukleta. Sadašnji je vlasnik čak nudio kuću besplatno onome tko uspije prespavati u noć u njoj. Govori se kako kuću opsjeda duh djevojke, bez očiju, mutna lica. Tko god je pokušao živjeti u toj kući, ne može puno osvjedočiti o njoj, jer je većina završila na odjelima psihijatrijskih bolnica. Wow. Broj 3. Helltown, SAD. Mali gradić pored Bostona, poznat je po nizu čudnih događaja. Legende govori kako je na tom području proliven neki kemijski sadržaj koje ljudi i životinje pretvorio u mutante. Ljudi svjedoče kako su vidjeli ekstremno velike zmije i čudna dvonoga stvorenja koja hode uokolo. To je također mjesto sakupljališta članova Ku Klux Klana i sotonista. Jezivo, zar ne? Broj 2. Vudu trgovina u Togu. Togo je mala afrička državica koja graniči sa Ganom. Tamo se nalazi jedna od najvećih trgovina vudu stvarčica u svijetu. Oni vjeruju kako će vas posmrtni ostaci životinja čuvati od bolesti i loše sreće. Lubanje krokodila, mačaka, majmuna i razne talismane možete pronaći upravo tamo. Iskreno, to zvuči prilično gadno. Broj 1. Otok Lutaka. Mirni mali otok u Meksiku je dom par tisuća stanovnika, ali stotinama zastrašujućih lutaka. U šumi možete vidjeti raskomadane dijelove lutaka kako se rastaju sa delima stabala. Legenda govori kako se djevojčica utopila u obližnjem kanalu pod sumnjivim okolnostima, ali i kako njena duša još uvijek luta po šumi. Ljudi svjedoče kako su vidjeli da se lutke miču, trepću, pa čak i šapću. Bio dan ili noć, ovaj otok zaista djeluje zastrašujuće. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip. Ako vam se svidio, bacite like, share i subscribe i vidimo se u nekom sljedećem klipu.